Ovo je bokser. Tvoj maleni, samookrećući robot uvijek u pokretu. Dolazi spreman za igru čim ga izvadiš iz kutije, uz gomilu funkcija za beskonačnu zabavu. Za početak uključimo ga. Reci bog gledateljima, bokser. Rekao je bog. Bokser je raspoloživ u dvije boje, plavoj i crnoj. U ovom videu demonstrirat ćemo obje varijante. Ukoliko želiš ubrzati, pritisni sljedeće poglavlje. Pričat ću o daljinskom upravljanju, skeniranju karata, aplikaciji i drugim korisnim savjetima. Ako ga ostaviš samog, bokser će reagirati na okolinu. Ovo je autonoman način rada. Opremljen je s 4 IC senzora, 2 sprijeda, 1 straga i 1 na dnu. Izađi van, ne trebaš se sramiti. Ajde. Kako bi bokser vozio na 2 kotača, primakni mu ruku brzo i ujednačeno prema stražnjoj strani. Ovako. Bravo, bokser! Bokser se stvarno voli dobro prodrmati i zabaviti. Želiš vidjeti? Samo ga protresi. I bokseru se već vrti u glavi. Pazi, moglo bi mu biti loše. Poškakljaj boksera, ovako mu trljajući kotače. Dobro je što ne može uzvratiti. Daljinsko upravljanje jedan je od cool načina za igru s bokserom. Aktiviraj daljinsko upravljanje tako da prvo pritisneš dugme za akrobacije na daljinskom upravljaču. Crveno svjetlo na upravljaču će se upaliti. Usmjeri daljinski upravljač prema bokseru kako bi njime upravljao. Bokser ima 6 kotača i iznimno je okretan. Lijevim upravljačem pomičeš boksera prema naprijed i unatrag, dok ga desnim okrećeš ulijevo i udesno. Ova se 2 dugmeta koriste za akrobacije. Isprobajmo salto naprijed. Sve što trebaš učiniti je pritisnuti oba dugmeta u isto vrijeme. Spreman? Oh yeah! Bokser dolazi s 10 karata s aktivnostima. Svaka otključava novu igru koju ti i bokser možete zaigrati. Na svakoj karti je slika koja pokazuje o kojoj se igri radi. Na stražnjoj strani je barkod koji se može skenirati i oznake na koje se postavljaju bokserovi prednji kotači. Za početak, uključimo boksera i odaberimo nogomet. Zatim, postavi boksera na kartu tako da su mu prednji kotači na oznakama. Tada pritisni stražnje dugme. Bokser će krenuti prema naprijed, skenirati kartu i započeti igru. Ako bokser zatrubi, to je u redu. To samo znači da nije uspješno skenirao kartu. Kada se vrati, pokušaj ponovo, tako da postaviš prednje kotače na označeno mjesto. Pokušajmo ponovo. Savršeno! Testirajmo nogometne vještine s golom koji sam napravio. Pucaj! Gol! Bokser ima svoju aplikaciju koju možeš preuzeti s Google Play ili Apple Store trgovina. U samoj aplikaciji možeš otključati dodatne cool igre. Unutar aplikacije nalazi se lista raznih kartica s aktivnostima. Odabirom kartice prikazat će se kratka uputa kako upotrijebiti tu karticu. Uključi boksera i na 2 sekunde pritisni stražnje dugme. Bokser će ispustiti 2 zvuka koji označavaju da sluša i da je spreman za igru. Podesi glasnoću na pametnom uređaju na maksimum kako bi bokser mogao čuti. Bokser je možda malo gladan, pa nahranimo ga buritom. Povuci prema gore kako bi ga poslao. Ako bokser ne ulovi signal, neće ništa učiniti. U slučaju da se to dogodi, pokušaj ponovo poslati karticu. Stvarno je muzikalan. Što se više igraš unutar aplikacije, otključat ćeš više novih karata. Za svaku novu razinu koju dostigneš, kao nagradu ćeš dobiti novu kartu. Ukoliko u bilo kojem trenutku trebaš pomoć s aplikacijom, pritisni ikonu upitnik u desnom gornjem kutu glavnog izbornika. Ovdje možeš ponovo pogledati osnovne upute, pročitati česta pitanja ili poslati upit. Bokser donosi pregršt zabave dok ne isprazni baterije. No, punjenje boksera je lako. Jednostavno spoji priloženi USB kabel na poleđinu boksera, a drugi kraj u USB utičnicu svog računala. Crveno svjetlo će treptati dok se bokser puni. Kada je napunjen, crvena će lampica prestati treptati i dovoljno isključiti kabel. Prebaci prekidač u položaj on i bokser je spreman za igru. Dobrodošao natrag.
posjeti boxerthebot.com za još više zabave s bokserom. Ako si zametnuo kartu s aktivnostima ili se želiš igrati s bokserom bez telefona, ovdje možeš preuzeti i ispisati svih 26 karata. Super, zar ne? Tu su također i piste koje možeš ispisati i koristiti za igru go-kart. Pa objasnili smo neke cool tehnikalije, naučili osnove korištenja daljinskog upravljača i aplikacije, ali još ti uvijek ostaje puno toga za istražiti s tvojim novim prijateljem. Kaže da. Hvala na pažnji, a sada ti je vrijeme za igru. Mi ćemo zaigrati nogomet.